Zagreb svijetli jače od Hong Konga. Informaciju o takozvanom svjetlosnom zagađenju objavio je časopis Rudarsko-naftno-geološkog fakulteta. Konkretnije, zahvaljujući neprikladnim rasvjetnim tijelima u većini gradskih parkova, Zagreb noću emitira prekomjernu količinu svjetla. Kada bi ih zamijenili, uštedjelo bi se struje koja bi pokrila potrebe svih zagrebačkih vrtića. Ovo i još pregrš drugih zapanjujućih informacija doznala je Danka Derifaj u noćnoj patroli s inženjerom Rankom Skansijem. Zagreb je noću svjetlosno zagađen dvostruko više od Beča, a Hong Kong s gotovo 9 puta više stanovnika svijetli manje od nas, kažu s Geološko-naftno-rudarskog fakulteta, a bivši član radne skupine za izradu zakona o svjetlosnom zagađenju pokazao nam je zašto. Ovdje vidimo jedan primjer cestovne svjetiljke koja vrši u stvari efekt provalnog svjetla. To je svjetlo koje vidimo na ovoj zgradi preko puta. Na drugom katu ulazi ljudima u sobe. Ispravno bi bilo upereno prema dolje. Svjetlo za vrijeme spavanja prekida proizvodnju melatonina, hormona važnog za ljudsko zdravlje, a kod djece može uzrokovati oštećenje vida. Svjetla uz prometnice također mogu biti štetna. Najprije zato jer su često u prirodi u stvari, pa svijetle u prirodu gdje ne bi trebali svjetliti. Ali što je još važnije, oni u stvari ometaju promet, jer oni svijetle vozačima daju poruku i vozači se u stvari okreću i gledaju prema tim plakatima. S jedne strane plakati, s druge okrugle lampe koje svijetle na sve strane. U stvari se radi o tijelu koje je vrlo neekološko, jer ono, kad zamislite da u sredini postoji ekvator, sve što je iznad tog ekvatora je bacanje energije i svjetla. Koliko je svjetlo jako pokazuje mjerenje luksa, jedinice za svjetlo. Postoje mnoge besplatne aplikacije luksometara, pa smo se jednom i mi poslužili. Tu čitamo 55 luksa, znači to je ono što sam rekao, 70 bi imala, ta svjetiljka bi davala kad je nova bila, sad daje 55, 60. To je otprilike zadovoljavajuća situacija za park poput ovoga, koji nije, vidimo i sami, pregusto napučen, koji nema puno prometa. Međutim, distribucija tog svjetla je nepovoljna. Efekt svjetla najbolje se vidi na ovom stablu čija strana osvjetljena umjetnim svjetlom jednostavno umire. Stablo dobiva jednu neravnomjernu dohranu u stvari, jer još održava lišće na jednoj strani, na drugoj ne. Ovdje vidimo primjer dobre rasvjete koja lijepo pokriva cestu i malo zadire sa strane u zeleni pojas. Dakle, stvarno pokriva ono što treba, ne blješti u zrak. Rasvjeta je savršena. Prekomjerno osvjetljenje ima negativan utjecaj na kompletan ekosustav, zdravlje čovjeka, ali i gradsku blagajnu. Kad bi se sve kugle u gradu zamijenile sa dobrom rasvjetom, uštede energije bi mogle pokrivati potrebe svih vrtića u električnoj energiji u gradu Zagrebu. Zakon o svjetlosnom zagađenju u Hrvatskoj je donesen 2011. Međutim, pravilnici koji potanko uređuju stanje od tada su na čekanju.